Ma ništa, ona ima gore plakat. Jednom davno u Velegradu daleke zemlje živjeli su slavni muzičar i njegova žena Ivana. Ivana je bila maćeha njegovo dvoje djece po imenom Ivica i Marica. Njih je voljela jer im nije bila prava mama. Više je voljela svoje prijateljice, životinje, ići na muževe koncerte i saditi stabla. Oni su bili imućna obitelj, ništa im nije nedostajalo, no Ivica i Marica su jako dobro znali da njihova maćeha Ivana za njih uopće ne mari. Jednoga dana maćeha Ivana se jako naljutila. Htjela se riješiti Ivice i Marice da bi imala više vremena za sebe i svoju slobodu. Razmišljala je kako umjesto pospremanja, čišćenja, kuhanja i ostalih kućanskih obaveza, radije bi bila sa svojim mužem muzičarom i odlazila na njegove koncerte. Dogovorila se sa svojim prijateljicama da će uzeti svu djecu tokom spavanja i govoreći, ma pusti, to je samo 40.000 ucviljenih duša, a mi ćemo biti slobodnije i ostavit ćemo ih u velikoj šumi koju sam osobno zasadila. Bila je uvjerena da će se riješiti svojih obaveza, kao i ostali roditelji koji su bili protiv toga da ljudi imaju puno djece i da će djecu ostaviti čuvati negdje, a ići na muževe koncerte jer ona će tada biti bogatija. Tako je i bilo. Djeca su se sljedeće jutro probudila u mračnoj šumi, uplašena i gladna. Odlučili su ići šumskim putevima u potrazi za novim domom. Hodajući šumom vidjeli su skupinu veselih ljudi, odjevene u zelene kapute koji su pjevali vesele pjesme. Zvali su se Zeleni. Djeci je bilo zabavno i prišli su im nadajući se kako će to biti njihov novi dom. Zeleni su ih rado prihvatili, nahranili, no bilo je toliko djece u toj kući gdje su spavali da su se bojali kako će sva ta djeca zavladati šumom. Dogovorili su se potajice da ih djeca ne čuju, kako će otvoriti prozore i vrata, znajući da će se djeca kad se probude otići potražiti svoje roditelje. Ivica i Marica bili su jako oprezni. Spavali su u odjeći i obući, a njihova bratska ljubav ih je grijala još više. Sljedeće jutro, kada su se probudili, shvatili su da ima puno manje djece, te da su ostali samo oni koji su spavali zagrljeni sa svojim braćom i sestrama. Baš kao Ivica i Marica. Zeleni su shvatili da ne mogu, te su pozvali babarogu pod imenom Danijela da im pomogne. Ona je već imala smišljen plan za njih. Nahranila ih je finim i slatkim kolačima, te je obećala da će se bolje brinuti za njih od Zelenih i da će svi sretno živjeti u tvornici slatkiša koja se nalazila na samom rubu šume. Djeca su joj povjerovala i krenula su za njom do njezine obećane tvornice slatkiša. Babaroga Danijela je jako dobro znala kako će djecu koristiti za razvrstavanje otpada te za zadnju drveća. Djecu je nastavila hraniti slatkišima i tako je sve bolje i bolje radila. Istovremeno, u Velogradu su bili neutješni uplakani roditelji koji nisu bili sa svojom djecom. Napravili su pobunu i čvrstim stavom ulicama grada krenuli su tražiti svoju dječicu i istjerati svoja stečena prava. Ova priča, draga djeco, kao ni ona od prošli put, nema kraja. Što mislite o dječice? Kako se osjećaju ta djeca u tvornici slatkiša bez svojih roditelja? Bravo, teta! Uzmite si još ovdje bombona.
Pa nađite mame i tate. Tu smo, tu smo. Mame!